Prije nekakvih 4 godine sam završio u komi sa teškom dijagnozom. Jedva su me spasili, bio sam nekakvih 4 dana u komi, nakon toga još 3 tjedna na intenzivnoj njezi. Skrvili su me klasične menadžerske bolesti. Glavnina problema je bio pankreatitis, znači upala gušterače koja se iz akutne pretvorila u kroničnu. Pojavile su se ciste na gušterači, uslijed svega toga su se pojavili i čirevi na želucu na 12-tercu, upala želučane ovojnice. Imao sam problema sa žuči, sa gušteračom i jetrom. I nakon te prve zapravo hospitalizacije sam još 10-ak puta dolazio u bolnicu i nikako da nađu u čem se zapravo tu radi. Pio sam nekakvih 7-8 vrsta lijekova koje nažalost nisu pomagali. Tu je bilo i nesanice, visokog tlaka, i šećera, i loše probave, niz problema. I zaključak je bio nakon magnetske rezonancije da bi bilo najbolje napraviti stent. Međutim, ta operacija nije uspjela. Zakazana je sljedeća nakon 3,5 godine klasičnog liječenja. I s obzirom da nisu vjerovali ni oni sami da će to zapravo uspjeti, rekli su da je sljedeća varijanta izbajspasirati, znači napraviti premosnice, sve moguće, sve te organe koje god postoje unutra, da naprave umjetne vodove. Međutim, čak i glavni kirurg u bolnici rekao da je to izuzetno zeznuta operacija i da to nek bude fakat zadnje što bude. Uglavnom, na jednom od liječenja koje sam proveo u klasičnoj bolnici, iz dosade naletio sam na knjigu Ayurveda, liječenje na prirodan način. Pa sad taj prirodan način, s obzirom da klasični nije pomogao, rekao, ajde idem pročitati malo o čem se tu radi. I kad sam pročitao knjigu, na prvu sam tražio odgodu operacije zapravo. Zato što mi se činilo da sve to skup ima smisla i malo prosurfao po internetu šta uopće Ayurveda je. To je bio moj prvi susret zapravo sa Ayurvedom. I nakon istraživanja sam došao do toga da je New World klinika u ovoj regiji jedna od najboljih i odlučio sam definitivno otići u kliniku, probati, vidjeti šta i kako, ne znajući zaista ništa o tome. Preporučena mi je bila Panchakarma, to je zapravo kombinacija antistresa, detoksikacije organizma, uravnoteženja, sve te priče. Uz to idu biljni lijekovi. Između ostalog sam se riješio svih 7-8 klasičnih lijekova koje sam do tada pio. I jednostavno taj pristup Ayurvede kao takve, kao znanosti o životu, olakšava da se promijeni način života, da to nije toliko stresno. Čovjek jednostavno malo po malo promijeni način na koji živi zdravije hrani se i to je zapravo splet svega toga koji omogućava da Ayurveda napravi čuda u relativno kratko vrijeme što klasična medicina ne može napraviti u 3 godine, a to se pogotovo odnosi na kronične bolesti koje su mene nažalost napale. Obavio sam Panchakarmu koja je zahtijevala općenito detoks organizma, smanjenje stresa i u roku od 1 dana sam već osjetio velike promjene, da bi nakon 2 tjedna kad se to sve skupa uravnotežilo, zapravo sam ja živnuo, skinuo se sa svih tableta klasičnih, počeo koristiti preparate preporučene od strane ajurvedske medicine i kroz nekakvih mjesec dana zapravo postao drugi čovjek. I sad se nastavila ta terapija unazad par mjeseci. Mogu reći da se osjećam stvarno 20 godina mlađi, da mogu raditi ono što nisam mogao sanjati ovih proteklih godina. Tako da teško je prevesti u riječi zapravo taj osjećaj kak sam živio zadnjih 10 godina, pa ove 3 godine i sad ovih zadnjih par mjeseci. To se ne da prevesti jednostavno u riječi na koji način se meni tijelo revitaliziralo. Nakon svega toga, da danas mogu biti fizički aktivan, jest šta hoću, živjeti normalan život, to se teško da prevesti u riječi. Zato sam zahvalan uopće što sam na neki način došao do Ayurvede i baš do ove klinike. Mogu reći samo hvala, ništa drugo.